Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan želim. Evo pa da postavimo ovako pitanje. Čuo smo već u najavi, dakle, ministar Lovro Kuščević konačno najavi da se kreće u provjeru potpisa. No vi tražite da to radi DIP, a ne Ministarstvo uprave i vlada. Je, Koji je dip. razlog? pa dip je jedna učinkovita institucija znači koja postoji i koja se dokazala da ima a, i tehničku opremljenost i ljude koji mogu brzo i učinkovito to napraviti da samo podsjetim za predsjedničke izbore kada se znači skupljaju potpisi za a, predsjednike oni su u samo 48 sati uspjeli izbrojiti 600 šestonula potpisa a, s druge strane a, znači ministarstvo uprave a, pokazalo je jednu a, da tako kažem za vrijeme trajanja same inicijative a, vi znate da su se vodili brojne hajke brojne optužbe koje nisu bile utemeljene tako da ostvari nama jedno ministarstvo koje nije koje je bilo vrlo pristrano tijekom same organizacije prikupljanja potpisa sada znači praktički vodi tu cijelu proceduru organizacije brojanja tako da ono što smatramo mi što smatra zainteresirana javnost je da postoji znači određena netransparentnost u svemu tome i zato mi zahtijevamo da DIP zajedno sa apisom preuzme cijelu tu proceduru. Tražite te promatrače koji će kontrolirati kontrolu i broj potpisa, ali mislite stvarno da su kadri mulja toko toga da tako kažete? Gleite promatrači su jedna ubičajna, znači pojava u jednom demokratskom svijetu. Vi znate da na izborima promatrači imaju pravo promatrati, znači od samog početka izbornog procesa pa sve do brojanja potpisa i na kraju to vrlo, imamo suradnju sa DIP-om dugo godina. Što se tiče samog referenduma Hrvatska država nema propisane takve zakone ili pravilnike, ali pozivajući se na prava Europskog vijeća i samih demokratskih standarda kodeksa referendumske prakse, birači su nešto što sama Europa preporučuje. Znači mi samo želimo demokratske standarde Europa i preporuke Vijeća Europe učiniti dostupnim i nama zato što smatramo da ova inicijativa Uh, je zainteresirana strana. Ne samo da smo mi zainteresirana strana jer ima dvije strane, znači država i inicijativa, tu je i četiristo tisuća ljudi minimalno znači koji su zainteresirani i koji žele znati da li se sve provodi uh, kako treba. Znači birači su nešto što je normalno u demokratskom svijetu i nitko ne postavlja pitanje uopće da li bi birači trebali ili ne biti prisutni kako teku razgovori sa ministrom sa Vladom uh... Uh... Hoćemo odobriti, promatrači. Gledajte, vi znate da se sve odugovlači, znači čeka se praktički dvapet mjeseca uopće da dođe do nekih razgovora. Mi smo uputili službeni zahtjev za primanjem. Ministar Kuščević je rekao da će na sljedeći tjedan primiti na jednom razgovoru kažemo onda možemo izvijestiti o tijeku tih razgovora, mi ćemo svakako na tom razgovoru tražiti da se poštuju svi zahtjevi koje imamo, uključujući znači prisustvo promatrača jer smatramo to je pitanje ne samo broja nego i vjerodostojnosti da zajedno se ustanovi koji ćemo znači što je vjerodostojan potpis ili OIB ili i što nije. Znači smatramo da će razgovor biti konstruktivan, a šta će slijediti kao zaključak budemo vidjeli sljedeći tjedan. A kako vi objašnjavate da evo bliži nam Sarujan, da će se tek sad krenuti u brojanje i kontrolu. Što se čekalo da sada? Pa što se čekalo ne znamo, ono što je sigurno je da se odugovlači. Ako smo mi uspjeli kao volonteri, kao građani koji nisu profesionalci uspjeli izbrojati osamsto tisuća potpisa i s time da smo i dva puta kontrolirali njihovu vjerodostojnost u samo dva tjedna ovo ne možemo nazvati ništa drugo nego neudugovlačenje ili nesposobnost da se to organizira brzo i učinkovitost Možemo li ponoviti što tražite, što se referendum želi postići? Gled, u ukratko, vi znate da smo imali dva odvojena referendumska pitanja. Jedno se odnosilo na e, sabor, znači na biranje zastupnika u Hrvatski sabor. Mi smo tražili da se smanji broj zastupnika u Hrvatski sabor sa maksimalno 160 na 120. E, tražili smo ono što je jako važno tri preferencijska glasa bez cenzusa, znači bez praga onog od 10% koje je sada. I ono što bi još možda izdvojila je svakako dopisno elektroničko glasovanje, što smo stvali vidjeli eh, nedavno preporuku Vijeća Europe da oni traže da već na sljedećim europarlamentarnim izborima da mi uvedemo to elektroničko glasanje kao jedan demokratski standard. Drugo pitanje se odnosilo na sudjelovanje nacionalnih manjina u eh, znači, izboru vlade i donošenju proračuna. Mi smatramo da predstavnici nacionalnih manjina kao takvih ne bi trebali sudjelovati u jednom takvom sastavljanju. To je jedan presedan koji ih nema u nijednoj demokratskoj državi, znači niti u Europi, Tako da mi samo želimo uskladiti naše izborno zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Baš sad kad sam spomenuli nacionalne manjine, neki vas obtužuju da im želite oduzeti prava. Nikako. nikako. Nacionalne manjine će dalje imati svoj zakonom utvrđena prava. Oni će imati svoje predstavnike u znači, Hrvatskom saboru, sukladno broj zastupnika koji imaju. Ono što mi ne želimo, da mi budemo tauci, evo gledamo već više godina, nije to pitanje nacionalnih manjina kao takvih, nego pitanje nesmiljene ne političke trgovine koju svi razumijemo da se događa i trgovanje glasovima i stavljanje u pat poziciju, možemo reći, vlade i proračuna. Nije u redu zaista da o nekoliko glasa nacionalnih manjina nama može visiti državni proračun. To je jedna situacija u kojoj se mi kao država ne možemo dozvoliti, tako da mi želimo da tu ne bude manipuliranja niti trgovine političke koliko god može to biti. Evo mogu vas za kraj samo zamoliti za nešto sasvim drugčije da prokomentirate kratko ove silne radove po Zagrebu. Pa evo, skoro sam zakasnila ovu emisiju. E, Radova ima zaista puno, što pozdravljam. Ulice se moraju pozdravljati. Ono što bi rekla, dugo godina sam živjela vani, devet godina u Kanadi i u Americi. E, radi se u tri smjene, pa bi voljela da grad Zagreb uvede jedno brže radove, u barem u dvije smjene, tako da građani mogu prolaziti kroz grad puno učinkovitije, puno brže što ranije. Hvala vam puno što ste došli Svijem, naše na naše vijesti. Hvala vama.